Obilježavanje dana općine krenulo je sa srednjovjekovnim sajmom, odnosno stolačkom tarčom. Svoju knjigu Grad bez ptica predstavila je Anita Martinac. Nakon godinu dana pauze održan je malonogometni turnir, a sinoć na svečani prijem stigli prijatelji Stoca iz cijele Bosne i Hercegovine kao i Hrvatske. Govorilo se o projektima koji su u tijeku, kao i daljnjim planovima za ovu općinu. Veliki su projekti u igri. Ja samo spomenuti da smo i 2019. ovdje spomenuli magistralni put Stolac-Neum. Mi danas možemo konstatirati da stolački dio je završen, da smo mi uradili eksproprijaciju, da trenutno radimo eksproprijaciju za prolaz kroz Stolac sa cijeli putnički i teretni promet. Tako da mi na jedan način Stolac otvaramo. On će biti jedno prometno središte, a želimo izvući velike benefite iz ovoga puta, znači kroz našu gospodarsku zonu Hodovo, razvijanje Dubravske visoravni, poljoprivredne proizvodnje, tehnička voda iz bazena Bregave, dovesti vodu u svaku kuću na Dubravsku visoravni, pitku vodu, tako da to su oni projekti koji se već realiziraju, ja mogu reći da će ne biti završeni. Plan je da se u 2021. godini krene u izgradnju sportske dvorane, a Kazimir Raguž ističe kako unatoč svim problemima u protekloj godini treba gledati pozitivno prema naprijed. S jednim nizom manifestacija smo obilježili ovaj dan općine, vidimo da imamo jedan dobar odaziv i gostiju, program koji imamo i večeras je ugodan, evo, jedan dan koji na jedan fin način obilježavamo, gdje one neke možda ružnije stvari nećemo toliko potencirati, nego ono nešto dobro što se desilo i za nas i da u ovom narednom razdoblju napunimo se jednom novom energijom da možemo ići dalje. Na svečani prijem stigli su brojni prijatelji Stoca i politički dužnosnici koji su s načelnikom razgovarali o napretku ove općine. Meni je drago kao i počasni građani Stoca da redovito mogu biti zajedno s njima i podijeliti i one lijepe trenutke, a i da zajedno radimo na projektima koji bi trebali uljepšati ovaj kraj. Ako uopće može biti ljepše, pogledajte gdje se mi nalazimo ovdje u jednom prekrasnom ambijentu, povijesti, tradicije, naše baštine, na ponos svima nama i ja sam siguran da ćemo već naredne godine imati još par projekata koji će, ono što obećavam više dugo vremena, a to su prije svega ove prometne povezanosti, odnosno infrastruktura koja ide i ka Mostaru i ka Čapljini, a osobito prema Neumu, dobiti svoje konačne oblike. U subotu je započela i duhovna obnova župe, odnosno prigodni programi u krugu Stolačke crkve, a današnju svečanu svetu misu predvodio je monsinjor Ima Štironja, biskup Kotorski. Sve vas pozivam da uronimo u ovu tajnu Božje riječi, i što god od te Božje mudrosti preuzmemo i stavimo u svoje srce, odnosno pretočimo u svoj život. Današnji blagdan Svetog Ilije, kao i liturgijska čitanja, zaista su vrlo sadržajna i znakovita, puna poruke za nas hodočasnike koji smo željni blizine živoga Boga. Pa zato smo se zapravo ovdje i okupili da osjetimo blizinu nebeskoga Oca i da se kao njegova djeca osjetimo sigurni u svome životu ovdje na zemlji. Večerašnjim koncertom u dvorištu crkve završava se obilježavanje dana općine, a inicijativa Stolac kraj mjeseca organizira i Smart Festival.